Ako ne jedete tijela sina čovječijega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Da bismo ovo razumjeli, trebamo razumjeti ovo što je Isus rekao. Tko vjeruje u mene i pokrsti se, ima život vječni. Ako ne vjeruje, već je sebe osudio što u mene ne vjeruje. I jasno, ako si vjernik i pokrstiš se, primiš sakramenat krštenja, primit ćeš i sakrament svete pričesti, je li tako? I evo ti, sve ti je jasno. Samo može biti blagovanje Isusovo i to upozorava sveto pismo na osudu. Ako sumnjaš u sakramenat kojega primaš. U povijesti crkve, vi to ne znate, bili su mnogi koji su otpali kao svećenici od vjere u ono vrijeme progona, mučeništva. Pa se postavilo pitanje, valjaju li njihovi sakramenti koje su vjernicima podijelili? Ili se ti vjernici trebaju ponovo krštavati? I tada je doneseno da sakramenti, učeni ljudi, crkva donila nauku, ne ovise i njihova valjanost o djelitelju, bilo kojeme, pa tama ni o meni, nego da su sakramenti od Boga, dar Božjeg djelovanja. I vi sad zamislite neke guske i guske, koji ne znaju ni umise ispravno, ali se petljaju tamo gdje im nije mjesto, pa će oni prosuđivati valjaju li ili ne valjaju sakramenti. I jasno, čim se prosuđuju, oni primaju svetu pričest na štetu svoju. Odgovarat će pred licem svevišnjega Boga. Mi moramo vjerovati svom Isusu, jer Isus veli, tko vjeruje u mene i pokrsti se, ima život vječni. Šta to znači vjerovati Isusu? Zamislite vi, kad danas netko postavi pitanje, postoji li Sotona, postoji li pakao, i počne nijekat, jer Bog je svemoguć, zašto bi on dopustio da pakao postoji? Pa čitaj sveto pismo, pa Isus kaže da postoji. Isus je izgonio zloduhe. Isus nas je upozorio da ne odemo u to mjesto pakleno. Pa ako ti sumnjaš u to postojanje, onda ti ne vjeruješ Isusu. Je li tako to jednostavno? Ja znam neku umišljenu pobožnicu, doista pobožna, krunica, sveta pobožnost svake vrste, i umre joj dijete i njezina riječ, rečenica je bila, ko zna ima li tamo išta s onu stranu groba. Zamisli, sumnja ima li išta iza groba, a Isus došao da mene i tebe upozori da iza groba postoji raj, vječni život, i da nas pozove u raj, u vječni život. Evo ovakav, umišljeni, pomoćni vjernik koji tako jasno se očituje kao bezbožac, on je primao sve svoje sakramente sebi na štetu, na svoju propast, jer nije uistinu vjerovao Bogu. Zato naš sveti Pava upozorava, nemoj se opijat vinom koji ćete opit ludošću, nego se puni Duhom Svetim da ti pamet prosvitli, da se spustiš na zemlju, da budeš jednostavan i u Gospodinu i pred drugim ljudima i da mu služiš. I čuli ste, ako ćeš u nebo, suspreži svoj zli jezik, svoje zle usne. Čuli ste ovaj psalam, zla se kloni, dobro čini, pa ćeš baštiniti vječni život. I ono što je najbitnije i važnije je, moje i tvoje srce ne smije sveto pismo doživljavati la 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 kako treba, nego onako kako te Isus poučio. Ako Isus izgoni đavla, kako ti možeš sumnjati postoji li đavao? Ako Isus kaže da ne dospijemo u mjesto muka, kako ti možeš sumnjati u postojanje pakla? Ako Isus kaže da njegov Duh Sveti privlači ljude Bogu, kako ti možeš onda uopće sumnjati u to da Duh Sveti djeluje, pa misliti da je to čovjek nekakav koji će te Bogu privući ili od Boga odmaknuti? Duh Sveti u nama čini svako dobro djelo i nek nastavi činiti. Slava Duhu Svetom, slava Bogu našem u vjekove. Amen.